Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Ovdje imamo jedan malo veći paket. Sjedala sam nabavio jučer i bio sam poprilično uzbuđen i jednostavno nisam imao vremena, morao sam probat složiti jedno sjedalo. Tako da, evo ga, ovo je jedno sjedalo složeno. Danas ćemo ih ubaciti u auto. Pokazat ću vam video kako složiti sjedala i kako ih ugraditi u Peugeot 206. Nisam još to nikad radio, ali mislim stvarno da ne bi trebao biti problem. Prvo ćemo napraviti jedan unboxing da vidite što je sve potrebno za montirati jedno sjedalo. U redu. Znači, ovdje nam se nalaže klizači od Sparka. Ovdje imamo bazu sjedala od Sparka, znači ona je prvo, ona ide dolje. I ovdje imamo bočne nosače. A ovdje imamo Sparko sjedalo. Uzeo sam Sparko Sprint V. Idete ga Sparko Sprint 5. Bitna stvar, ako budete uzimali sjedala, budite svjesni da nećete dobiti potrebne vijke i matice za to. U uputama od Sparka piše da oni ne daju vide za to, ali su navedeni vici koji su vam potrebni, tako da možete otići u bilo koju trgovinu gdje se prodaju i naći ćete ih. Nekih 70 lipa je po komadu, pokazat ću vam koji sam ja uzeo. Znači, ja sam uzeo nekih 25 komada, izračunao sam da ih treba i manje, ali boje da ih je više nego manje. Znači, tamo piše flat headed, u biti M8 puta 25. M8 puta 25 pocinčene vide, uzeli smo ove šajbe i maticu sa plastikom iz oštrije i maticu sa plastikom. Tako da, jedino sa klizačima dobijete vike, ali dobijete ih samo 4 i dobijete 4 šajbe, a trebaju vam i matice, tako da opet ne možete ništa, ali barem dobijete ideju koje vice vam za spravlje trebaju. Tako da, ajmo unboxat, rasložit, otvorit, otpakirat ovo sjedalo. I evo ga, Sparko Sprint sjedalo, s njime dobijete ove upute. Naravno u tim uputama piše to što sam rekao malo prije, vezano za vike i u biti to vam piše sve što stvarno trebate znati. Ne dolaze nikakve upute kako to sve složiti. Tako da meni jučer, pošto mi je prvi put stvarno bilo da složiti jedan sic, sam izgubio prilike nekih 3 sata. Čisto dok sam shvatio kako što ide, kako nešto okrenut, kako pomaknut nešto, u biti nebitno. 3 sata mi je trebalo samo da skužim kako složit, ali sad kad znam kako složit, mislim da ću izgubit dosta malo vremena. U redu, za izvaditi tog sjedala van imamo 4 Torx vika. Ovo je tu. Ovo je tu. I isto tako imamo i na drugoj strani, kako možete vidjeti, ovdje, tu i tu. Tako da, doslovno mislim ta 4 vika i to je to i sjedalo možeš izaći van. Majka. Smaj. Ok, jedno sjedalo je vani, doslovno samo ta 4 vika i to je to, uopće nije bio neki problem, ali je teško, stvarno je teško to sjedalo. Opa, uglavnom, sad treba tu usisat, za sve mogu još izvaditi sjedalo od suvozača tako da imam više mjesta za raditi i onda ćemo to sve usisat. Ono je jedno Sparko sjedalo koje sam složio, čisto vidim da li sam ga dobro složio, tako da mogu prema njemu složiti novo sjedalo. Ovako izgleda prostor u Peugeot 206 bez sjedala. Iznenađujuće je stvarno puno mjesta tu
kad nema sjedala. Tako da sad ćemo to usisat i onda ćemo probat staviti ova sjedala. Seconds later. Tako, baš me zanima kako će to sjesti tu unutra. Ok, sjedalo nije full stisnuto, kao što se vidi, stavio sam samo da mogu probat sjesti, jer ću vjerovatno vadit sjedalo van dok ga ne namjestim točno kako meni paše, tako da samo lagano ga montirat da vidim čisto di smo. Sjedi malo više, mislim da ću sjediti dosta niže, ali to se da riješiti, to nije neki problem. Ok, sjedalo update, znači ovako, kao što ste vidjeli bio sam stavio sjedalo i rekao sam da mi je malo previsoko, onda sam pokušao ga na mjesec spustiti po ovim rupama, ali jednostavno i dalje mi je trebalo još malo niže i onda sam odlučio bušiti, tako da kasnije ću to farbati još malo da ne hrđa i sam napravio na drugoj strani. Ali kada sam onda probao staviti sjedalo, mi je udarilo u ove vike tu. Znači vijek je bio ovako visok i onda sam ga trebao skratiti i evo sad smo ga skratili. Sad ću probati staviti sjedalo unutra, namjestiti ga i onda ću znati kako mi stoji. Ok, vice su samo sa rukom stisnute, sad ću samo probati sjest. Vidim kako stoji. Ok, što se tiče ove visine mislim da će biti ok. O da, što se tiče naprema original sjedala koja su bila unutra, kako sam zbušio sad ove rupe, čak je visina sjedenja ista, ali nekako više sjedim kao malo natrag i malo noge više. Imam podupirač za noge, pošto imate podupirač za noge, mislim da me neće uopće noge bolit, iako imam što odmoriti lijevu nogu, ali to je to. Sad ću napokon imati razloga za koristiti quick release. Ja ću tamo nastaviti sa montažom. Prva stvar koja nam ide na bazu su klizači. Nakon što njih montiramo, onda idu bočni nosači pa sjedala. Znači, ovdje dobite vike samo koje idu sa klizačima, ali ne dobite matice, tako da, eto, ovdje se nalazi poluga, a ovdje bočno su sami klizači. U redu, znači, nakon što smo stavili klizače gore, još uvijek znači ih nismo spojili do kraja, mislim stisnuli do kraja, zato jer treba ih namjestiti. Ne stisnite vike do kraja, dok njega ne namjestite da lijepo klize. Kada ga namjestite da lijepo klize, onda ih možete pretegnuti. 6.5 hours later. Ok, update. Što se tiče suvozačevog sjedala, išao sam na soluciju broj Duo Ertiga 2. Kao što vidite nisu montirane na bočne nosače, kao što sam stavio tamo. Zašto? Zato jer sam otkrio da mogu sjedalo montirati direktno na klizač. Otkrio sam da imaju rupe lijepo od ispod i da se te rupe koje su od ispod sjedala podudaraju sa rupama na klizačima. Donekle. Uz male preinake uspjelo je to sjest kako treba. I mislim da sjedalo sjedi puno niže
nego moje sjedalo tamo na bočnim nosačima. Što znači, ako želim sjediti niže, moram riskirati nagib. A ako želim zadržati nagib, moram riskirati visinu. Sve ovisi što meni više odgovara. Ful mi se sviđa kako stojim tu u sjedalu, dosta niže i ne znam. Nije recimo, pozicija sjedišta nije recimo niska kao ne znam u Hondama, recimo Hondama Civic kad sjedite tamo doslovno ležite na podu jer nemaju uzdignuto ovaj dio tu. Imamo sjedalo vozačevo montirano na klizače i montirao sam gore ovaj nastavak koji sam dobio za pojas, tako da ovo, ne znam kako se to zove, ova zakačka za pojas ide ovdje i onda kad to stavim mogu montirati sjedalo nazad u plugija, provući pojas na drugu stranu i onda ćemo moći ići u probnu vožnju. Napokon! Ej! Koliko sam umoran da uopće ne mogu glumiti da sam uzbuđen. Ok, sjelo sam stavio na mjesto, još ga treba zašarafati u pod, ali Viki ću samo stisnuti samo sa rukom, tako da budem siguran da mi 100% sve odgovara prije na to sve stisnem. U redu, eto, sjedala su unutra, ovo kako mi paše sa oduševljen, znači, oba. To je to, točno visina i top. Napokon, normalno treba još stisnuti vike, onda možemo ići u probnu vožnju pa da vidimo kako se to ponaša i kako drže sjedala. Ok. Toplo je, sjedala su unutra, idemo napraviti tu probnu vožnju, samo se vežem. Malo dok se ne naučiš. Malo je nositi dok se ne naučiš, ali baš je osjećaj čudan. Nisam se još nikad tako osjećao u autu dok se vozio. Znači išao sam na onu varijantu da maknem bočne nosače, zato jer mi je bilo sjedište jednostavno previsoko. Jednostavno mi je bilo previsoko. Ja sam išao ugraditi dole, jer nisam mogao jednostavno tako. Tako jednostavno nisam mogao. Bilo mi je previsoko. Ok, bio mi je nagib dobar, to mi je odgovaralo, ali jednostavno previsoko mi je bilo.
to bi bio install video s parku sjedala u moj Peugeot 206. Hvala svima što ste gledali video. Ako vam se sviđa video, stavite like. Ako vam se ne sviđa video, svejedno stavite like jer mora vam se sviđati ovaj video, mora vam se sviđati ova sjedala. To je definitivno brutalan driver mode. Jednostavno jedna od najboljih stvari koje možeš napraviti na autu. Tako da, stavite like, pretplatite se na moj kanal ako već niste i vidimo se u sljedećem vlogu i do onda peace!